Aktualno, RGS-a. Razgovori, intervju i gostovanja. Budite sa nama u Aktualno, RGS-a. I naravno, ova vremena samoizolacije, izolacije i boravka u domu svom nekako nam je poremetilo sve one naše aktivnosti koje smo naučili obično imati naviku raditi vani na čistom zraku, ali naravno u ponedjeljak 23. ožujka krenuo i petodjedni program individualnog rada grupa i dječaka i djevojčica rukometnog kluba Gospić. Stoga eto, upravo sad na našem telefonu pozdravljam i trenera rukometnog kluba Gospić, Vanju Antića. Vanja, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Evo, vidjeli smo čak i na fejsu i ti si odradio svoje vježbe dok se još naravno moglo po vani trčati, dok je bilo malo povoljnije vrijeme. Tako je. Nakon tjedan dana pauze, znači prošli tjedan se gledali smo kako će to sve biti s tim virusom i s tim zabranama. Tako da odlučili smo u klubu i mi treneri potaknuti naše igrače da nastavimo s treniranjem od kuće. Odlično. I je li ima to efekta, Vanja? Pa trenutačno ima. Je da su odrađena 4 dana samo, tako da motivacija je još uvijek visoka. Vidjet ćemo idući tjedan i onaj poslije hoćemo li se i dalje svi mi uspjeti pridržavati tih obaveza. Vanja, mnogima je ova situacija zaista nekako došla kao grom iz vedra neba, sve je poremetila planove. Kakva je situacija po pitanju rukometnog kluba Gospić? Što ste vi to morali odgoditi, a što ste naravno planirali? Pa trenutačno su odgođene sve utakmice od seniora pa do najmlađih uzrasta, znači državne lige, županijske lige, turniri malog rukometa. Nadam se da će što prije se sve vratiti u normalu, budući da već sada znamo da nas očekuju brojne završnice, što borba za prvaka Hrvatske u dječacima 2008. godišta, pa dječaci 2006. godišta su izborili nekoliko dana u Splitu povodom sportskih igara mladih. Tu su i školska natjecanja, djevojčice 5. i 6. razreda su već izborile regionalno natjecanje, dječaci 5. i 6. i 7. i 8. razreda su to tek trebali izboriti, tako da ima puno tih nekih obaveza i utakmica koje bi bile kao točka na i jedne, još jedne odlične sezone. E sad vidjet ćemo hoće nam to situacija dopustiti. Redovito se čuješ sa svojom ekipom? Je, svi treneri se redovito čuju sa svojim članovima. Mi smo petodnevni trening i program treninga napravili za dječake i djevojčice 2006. 7. 8. i 9. godišta. Svakodnevno se čujemo, šaljemo im treninge i mi treneri odrađujemo iste kod kuće, kako bi bili uzor i motivirali naše najmlađe rukometaše. Za sad je sve odlično, oni to odrađuju, posnimaju, napravimo jedan kratki video isječak kako bi i dalje motivirali jedni druge, ali i ostale sugrađane da se u ovom periodu probaju zabaviti na najbolji mogući način. Vanja, od čega se, odnosno od kakvih vježbi se sastoji taj petodjedni program individualnog rada? Pa imamo i vježbe snage, i vježbe izdržljivosti, vježbe stabilizacije, odnosno core, plank, kako ko zove. Imamo i neke, ajmo reći, skakanja, poskoke, rastrčavanja u nekim kraćim mjestima, tako da ima svega. Uglavnom trening ovisno o intenzitetu i kako brzo želite raditi, odnosno koliko pauze želite iskoristiti, traje između 40 minuta i sat vremena. I reci mi, taj petodjedni program, imaš plan kroz tih 5 tjedana različit, ko je zapravo slagao taj program? Pa složio sam ga ja, uglavnom je to kroz ove godine trenerskog posla, imamo određene pripremne periode, mini ciklus, makro ciklus i tako, malo sam ga korigirao na 5 tjedana,
vidjet ćemo hoće li biti potrebno i produživanje tog programa. Tako da ajmo reći da je to neko održavanje neke opće fizičke spreme sportaša. Evo vidim na vašoj stranici rukometnog kluba Gospić, već dečki i djevojčice se šalju svoja videa individualnih vježbi, dakle pridržavaju se svega toga, ostali su doma i naravno slušaju svoje trenere. Naravno, imaju oni drugih obaveza, sad školske obaveze su svima malo poremetile i roditeljima plan i program, malo im duže treba odraditi sve te aktivnosti koje su do sada odrađivali učitelji, ali evo uspijevaju oni naći tih sat i pol vremena za pripremu i odrađivanje tog treninga. Tako da za sada je sve odlično, ovo je nama svima jedno novo iskustvo. Totalno neobično, da. Tako je, i uz, ajmo reći da čak samo odrađivanje treninga je bitno, ali nije najbitnije. Znači bitno je da svi oni vide da se i kod kuće može odraditi trening, da ne mora trening biti organiziran u grupi, da ga ne mora netko drugi voditi za njih, već i da oni mogu sami u svoje 2 metra kvadratna odraditi kvalitetan trening. Naravno, vi ste se osim tih individualnih vježbi, mislim dakle na rukometni klub Gospić, pokazali u ovim dosta teškim trenucima solidarni. Dakle, dali ste se na raspolaganje Gradskom društvu Crvenoga križa Gospić, pa i stožeru civilne zaštite grada Gospića, kako biste to pomogli u ovim teškim trenucima onima kojima je pomoć potrebna? Pa je, mislim, nije sad to samo u ovoj situaciji, već niz godina i podržavamo i posjećujemo većinu nekih organizacija i akcija, bilo je to i za Jasikovac i sve neke organizacije koje druge udruge na području grada Gospića organiziraju i podržavamo to. Isto tako smo par puta i pomagali starijim osobama oko počišćenja snijega, cijepanja drva i tako. Tako da, mi smo udruga na području grada Gospića, mislim da svi mi moramo puno pridonositi zajednici, jer mi smo zajednica i zajednica je dio nas. Tako da svim potrebitima mi moramo pomoći i biti primjer jednostavno svim mladima i starima. Evo Vanja, hvala ti puno na gostovanju u našem programu. Dakle, ne mogu te sad pitati baš za planove, sve nepredvidivo, jednostavno moramo ići dan po dan i moramo vidjeti što nam onaj novi nosi, vjerujem ipak puno bolju situaciju. Naravno, ostati doma, jednostavno se ne izlagati svemu onome čemu se ne treba i trebamo svakako brinuti o svom zdravlju. Treba svatko naći nekako, barem malo slobodnoga vremena, da vodi brigu o svom zdravlju i kroz tijelo vježbu. Pa tako je. Mislim, većina ovih treninga je usmjerena na rad kod kuće, međutim, uvijek ima jedan kratki dio gdje preferiramo to odraditi vani. Naravno, ne možemo to raditi u grupi, ali svaki naš član, pogotovo što starije godišnje dobi, mogu izaći van, otrčati 10 minuta sami, jer to se i preporuča. Jer bitno je za zdravlje da uvijek budete malo vani na svježem zraku tijekom dana, ne uvijek zatvoreni u svojim kućama. I za kraj, Vanja naš dragi, jedna poruka svim našim slušateljima u ovoj situaciji. Dakle, definitivno idemo svi zajedno onako kako treba boriti se protiv ove korone, ali evo tvoja poruka svima. Pa, moja poruka je da jednostavno ostanemo smireni, ostajemo da budemo ustrajni svim svojim obavezama, što sportskim, to i poslovnim. Ovo je jedan malo teži period, ali vjerujem da kroz mjesec i pol dana bi sve moglo doći na svoje i da bi sva sportska natjecanja i sam normalni život mogao se nastaviti. I onda bi se mi mogli onako nas dvojica srest negdje u gradu, reći, ej Vanja, pozdrav, gdje si, idemo na kavu, jel tako? I pružit si ruku, a ne mogu. A bez rukavice. Bez rukavice, dobro. Tako. Hvala ti puno Vanja, s nama je bio u emisiji Aktualno Vanja Antić, trener rukometnog kluba Gospić. Prenesi velike pozdrave i ostalim trenerima i vašoj ekipi dječaka i djevojčica odavde od nas s radija. Hoću, hvala vam i veliki pozdrav vama i vašim slušateljima. Slušali ste Aktualno RGS-a.